okrugli 10. međusobni susret između Futsal Pule Stanoinvest i Novog vremena odigrao se u dvorani Doma sportova Mate Parov u Puli. Sudeći po povijesti odnosa ova dva kluba očekivali smo, ali i dočekali vrlo uzbudljivu utakmicu koja se, ruku na srce, možda i trebala završiti podjelom bodova. No domaćin je u posljednjim sekundama ipak došao do troboda i tako se popeo na prvo mjesto prvenstvene tablice. Susret ćemo otvoriti pokušajem Dejana Moravca, koji u ovoj prilici nije imao dobar kut, ali je svejedno pogodio okvir gola Bašković brani. Prvo uzbuđenje sa strane gostiju vidjeli smo u 4. minuti. Barbarić je dodao za Kazazića, koji iz 10 metara silovitim udarcem pogađa stativu. Na odgovor zeleno-žutih nije se morao dugo čekati. Echavarria je odlično pretrčao svog čuvara nakon kojeg je uputio udarac, Bašković još jednom siguran, a ovom je obranom nagovijestio svoj veliki dan. Na sličan je način prošao i Delima minutu kasnije, a Baškovićev kolega s druge strane također nam je dao kratak uvid u obrane koje će opisivati do kraja utakmice. Tako su šanse podignule ritam utakmice, pa smo prvi pogodak vidjeli u 9. minuti. Kazazić je pucao iz slobodnog udarca, u nastavku Mataja gura Echavarriju koju trku matira Baškovića za 1-0. Zanimljivu situaciju vidjeli smo minutu kasnije. Cesar je odlično dodao za Kazazića, koji okreće čuvara i snažno zabija za 1-1, no u okretu je napravio prekršaj napadu, pa je pogodak na kraju poništen. Domaćin je potom potpuno prepustio posjed lopte gostima, a do kraja poluvremena najizglednija prilika za postizanje pogotka bila je u nogama Jelavića, koji odlično tuče po sredini gola, gozi još jednom siguran. Nakon predaha, dvoboj je ponudio nastavak pritiska Novog vremena, Toni Jelavić još jednom sjajno gađa nakon što je sve napravio Delima po lijevoj strani, a Gozi na pravom mjestu ostaje 1-0. No i Novo vrijeme ima svoga duta na vratima. Kapetan Bašković nogom je obrani udarac Bilića koji gađa suprotni kut. Gosti su napad kasnije još jednom testirali Gozijeve sposobnosti. Brazilska veza Rafinha i Lima lijepo je izradila akciju koja je završila obranom spomenutog vratara. Cesar je potom uposio Limu, koji se odlučio za udarac lijevom nogom, no rezultat se nije promijenio. Nastavak pritiska donio je novi pokušaj Makarana. Lasić je presreo loptu, koja se odbija do Barbarića, a ovaj dalekometnim projektilom trese prečku. U nastavku Cesar tjera Gozija na još jednu intervenciju. Golu je jednom zaprijetio Bilić, koji je prethodno uzeo loptu Rafinji i potegao iz koraka. Bašković sjajan u obrani, a upravo je takva obrana gurnula priliku Rafinju, koji iz 10 metara neobranjivo pogađa lijevi kut Gozijevog gola za 1-1. Lijepu akciju gostiju vidjeli smo napad kasnije. Cesar izvodi prekid i dodaje mu Sinovu, ali ni ovaj put igrači Duje Bajrušovića nisu uspjeli dovršiti posao. Dvoboj Bilića i Baškovića već je na ovoj utakmici viđen nekoliko puta, a igrač Futsal Pule nakon svih pokušaja nije uspio zabiti niti iz slobodnog udarca. Dvostruka obrana gostujućeg kapetana viđena je minutu kasnije. Savladati ovog sjajnog vratara nisu uspjeli još jednom Manolo Bilić, ali i Echavarria. Uslijedila je prilika Rafinje, koji je strčao kontru i silovito tukao, no udarac završava tik uz vratnicu. Cesar se uskoro još jednom našao u prilici, Rafinjina lopta s očima, štopanje i snova i udarac, Brazilac još jednom na pravom mjestu. Slomiti otpor Puležana mogao je Jelavić, nakon što su mu suigrači otvorili prostor za 1-1 protiv Dejana Moravca, udarac završava direktno u vratara. Alvaro Martinez potom je pozvao minutu odmora koja se pokazala kao ključnim trenutkom susreta. Kada se činilo da će derbi u Puli završiti bez pobjednika, Echavarria 2 sekunde prije kraja zabija za 2-1 i veliko slavlje Istrijana, a velike pohvale idu i Mataji za drugu asistenciju na utakmici. Ovom je pobjedom Futsal Pula Stanoinvest stigao do 13 bodova i sada drži prvo mjesto uz Futsal Dinamo i Square koji dišu za vratom. Hoće li se zadržati na liderskoj poziciji vidjet ćemo nakon iduće utakmice protiv Crnice. S druge strane, Novo vrijeme nastavilo rezultatsku krizu, a ona nije došla u pogodno vrijeme, jer u Makarsku stiže branitelj naslova zagrebački Futsal Dinamo. S nama je trener Novog vremena. Treneru, nakon ovog prvog dijela ušli ste vrlo dobro u drugi dio utakmice, postigli taj pogodak i onda, nažalost, posljednje sekunde dvoboja pao je taj nesretni zgoditak. Poznata je izjava, ono, kad ne daš, primiš, i to se upravo večeras dogodilo. Prvo poluvrijeme smo se još tražili nekako u igri. Primili smo eto taj gol, malo nespretni okolnosti. A drugi dio smo se otvorili i zaigrali onako kako znamo, kako inače možemo. I vidjeli ste i sami prilike koliko se stvorilo stativa i prečke i vrhunski obranio nekoliko stvarno teških udaraca njihov golman. I možemo samo tugovat što nije barem neriješeno ostalo. To je, eto,
naš trud je propa. Sljedeća utakmica, također vrlo zahtjevni dvoboj, je. Dolazi Futsal Dinamo. Kako ćete se pripremiti za tu utakmicu? Pa gledajte, liga naša je sad puno više izjednačena nego što je bila i protivnici su svi tu negdje na nekakvom nivou teškom i zahtjevnom. Za Dinamo ćemo se pripremati kao i za sve ostale. Ozbiljno smo ih shvatili kao što je sve shvaćamo ozbiljno. I nema nam druge nego raditi, kopati i tako je, to je sport. Ovo što ste vidjeli večeras, to je nogomet. Hvala lijepa i sretno u idućim utakmicama. Hvala vama, hvala gledatelji. S nama je Niko Vukvir. Niko, nakon prvog poluvremena, ovo drugo, doista se rasplamsala igra i pogodak u posljednjim sekundama. Pa da, mislim da je bila odlična utakmica za gledatelje. I jedna i druga odlična ekipa. I mislim da se igralo na gol više, stvarno jedni i drugi smo ono, napadali stalno. Mogli smo oni pobijeti, mogli smo mi evo, na kraju. Te 3 sekunde prije kraja smo zabili taj gol i nitko sretniji od nas. Sljedeća utakmica, još jedan težak dvoboj, putovanje. Kako gledate na tu sljedeću utakmicu? Pa da, idemo u Šibenik protiv Crnice. Mislim da će biti jako teška utakmica. Oni s bodovima ne stoje baš najbolje. Mislim da će se protiv nas doma, oni žele osvajati bodove sigurno i mislim da će gledati da nas pobjede. Mi idemo naravno po 3 boda koji uvijek i nadamo se da ćemo dobiti. Hvala lijepo i čestitke. Hvala. S nama je Gabriel. Gabriele, što reći nakon ovakve utakmice? Doista, evo, jedan poraz koji je teško pao. Tako je, primili smo taj nesretan gol u zadnje 3 sekunde. Protivnička ekipa je tražila timeout. Mi smo se dogovorili da jednostavno da se obranimo jer oni su imali taj zadnji napad i nažalost ispali smo naivno i primili taj nesretan gol. Sljedeća utakmica dolazi Futsal Dinamo, bit će opet tvrda, opet naporna utakmica. Što očekujete od tog dvoboja? Slažem se, očekujemo vrlo tešku utakmicu, moramo se dobro pripremiti i analizirati ih. Igramo na našem terenu pred našim navijačima i jednostavno moramo se dobro pripremiti za njih i uzeti 3 boda. Coach, huge win for you today. Yeah, huge win. What to say about this game? It was a very tough game, very difficult opponent. They have experience, they have good players, talent. 4-0, 3-1, they dominate all the registers of the game. We knew that we had to suffer. We prepared them since the beginning of the week. We told them we will have to suffer. We were there. I think they had chances. We had chances. The one-on-one seems fair to me. But we had 10 seconds, 15 seconds, and I said, well, we can keep and push a little bit more to try. And they were a little bit maybe confused with the power play situation. And we are lucky that we had the balls to Felipe, and we are happy to have 3 important points. Yeah. We have to ask, last 10 seconds, your timeout, what did you say to your players? Well, I said, we will have one more. These 10 seconds is not just to keep the ball, to pass the ball, we will attack. The situation was, if they were not pressing, we were supposed to change with power play, and we talk about one specific game, one game situations. But at the beginning they didn't press. When we tried to change, they were a little bit, let's say, unbalanced. And then we used the situation with Felipe, we know he's fast, and we had this transition. Next game, another away game against Crnica. Yeah. What do you expect in this game? Wow, a tough game. I think they don't deserve to be where they are right now. They have good players. They defend 16 meters, 17 meters. They counterattack. It's always difficult when they have this kind of fast player with one-on-one. I expect a tough game. We didn't have any easy game till now. Yeah. Thank you very much and good luck. Thank you.